predškolska ustanova Evlad u Brčkom 24. maja svečanom akademijom obilježila je 10 godina rada. Ovim povodom Reis Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović boravio je u službenoj posjeti Medžlisu Islamske zajednice Brčko. Tom prilikom obišao je predškolsku ustanovu Evlad i iskazao zadovoljstvo povodom uspjeha prve predškolske ustanove Islamske zajednice. Pa prije svega želim zaista kazati da sam sretan da sam zatekao obdanište Evlad u ovakvom stanju. Ja sjećam, dakle, prije 10 godina kad smo ga otvarali ovdje, bilo je neki 30-ak polaznika ovog obdaništa. Danas, hvala Bogu, i u kapacitetima ovim, da tako kažemo, kad su u pitanju prostori, ali i po broju, dakle, djece u obdaništu, to je sasvim jedna druga slika, optimistična je kao takva i radujem se da je Medžlis Islamske zajednice Brčko uspio u tom projektu. To je prvi projekat, dakle, obdaništa u Islamskoj zajednici. Ovi ljudi koji su na tome radili, naš glavni imam Mustafa Efendija Gobeljić, predsjednik tada Medžlisa, naravno, i svi drugi koji su uključeni, Enver Efendija kao direktor, pokazali su veliko i znanje i posvećenost tom projektu i danas zaista sam sretan da sam vidio da je to u takvom stanju. Na svečanoj akademiji predškolske ustanove Evlad Reis Ulema je naglasio važnost brige o domovini te poručio da bez domovine, njene sigurnosti i opstojnosti mi nemamo mjesto na kojem možemo stati, na kojem možemo sačuvati porodicu i džemat, te mjesto na kojem možemo izgraditi naše institucije i razvijati naše duhovno i fizičko biće. Želim kazati da je nama muslimanima jako važno da očuvamo svoju porodicu, da je zaštitimo, da u porodičnom ambijentu odgajamo našu djecu, da im damo dobro obrazovanje, dobar odgoj. Naravno, ova naša ustanova preuzima dio onoga što je uvijek bilo u našim porodicima i nju, ovo obdanište, gledamo kao jednu široku porodicu, tamo gdje se naše bošnjačke, muslimanske vrijednosti gaje, tamo gdje znamo da je naš korijen i znamo da će iz tog korijena na kojem smo i mi izrasli, izrasti nova mladica, kao što smo vidjeli ovu našu ovdje djecu, hvala dragom Bogu. Bošnjaci i bošnjakinje, jako je važno da rađamo djecu, jako je važno da vodimo o tome računa, da našu porodicu širimo, da ona bude zdrava, kao što su zdrava ova naša djeca i fizički i emocionalno, kao što smo vidjeli ovdje na pozornici. Uzdignuta čela, vrlo jasno, svima moramo kazati ko smo i što smo, zašto jesmo to što jesmo, koje su naše vrijednosti, za koje se zalažemo i šta je to što mi želimo. Želimo mirnu domovinu, želimo naprednu porodicu, želimo čvrste i snažne naše džemate i dobar naš komšiluk. Želimo sa svima da živimo u miru. Naša najveća vrijednost, ono za što se zalažemo i kao zajednica, i kao narod, kao muslimani i muslimanke, kao bošnjaci i bošnjakinje, jeste mir i selamet u ovoj našoj domovini Bosni i Hercegovini. To nećemo ni za što dati. To ćemo uvijek čuvati. Između sebe, između naših komšija, gradeći ovu domovinu ponosno kao što smo je uvijek ponosno gradili i branili. Muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović je naglasio kako bi nas ovakve godišnjice trebale potaći na dalji angažman i razvoj zajednice u ovom smjeru. Naravno, kao muftija želim naglasiti da je Medžlis Islamske zajednice Brčko u proteklom vremenu imao izuzetno progresivan razvoj. Možemo govoriti o Medžlisu sa dobrim institucijama. Govorimo i o našim organima i o ustanovama, hvala dragom Bogu. Imamo na ovom području izuzetno snažne džemate, dobro organizirane džemate. Uz to, na poseban način želimo podcrtati
da nam je važno što je izravan povod za posjetu Reisul Uleme, za naš dolazak ovdje, obilježavanje 10 godina rada obdaništa Evlad. Riječ je o našem najznačajnijem obdaništu u islamskoj zajednici. Hvala dragom Bogu, to nije usamljen slučaj. Razvijamo misiju islamske zajednice u tom području. Ja se nadam da ćemo biti i sa još većim zamahom u budućnosti, da će nas i ovakve godišnjice potaći zbog analize, zbog dakle svih ovih naših dojmova, zaključaka i tako dalje, da svi doprinesemo, doslovno od džemata do rijaseta, kako bismo brigu o našoj djeci, odnosno o našem narodu, stavili u još značajniji fokus, upravo kada je to možda najdelikatnije. Tako nauka kaže da je se najvažnije pobrinuti o jednoj naciji na nivou tog uzrasta, dakle predškolskog uzrasta. Mi danas imamo snagu za to. Kada govorimo o našim institucijama, valja nam podići svijest koliko je moguće više, na viši stepen, dobre institucije, savremene institucije mogu da nas bitno odrede u našoj budućnosti. Zapravo, dobro uređene institucije su znale biti prekretnice na civilizacijskom planu mnogih naroda. To je zabilježeno u povijesti. Zato ćemo se usredotočiti još i više, ako Bog da, i lokalno i evo svi naši organi na svim nivoima u islamskoj zajednici, da dodatno brinemo o institucijama, da ih profiliramo, da ih gradimo u skladu sa potrebama vremena u kojem živimo, u skladu sa okolnostima u kojim živimo, mi još i više mnogo možemo učiniti. Obrativši se na svečanosti, muftija Fazlović čestitao je predškolskoj ustanovi Evlad i Međlisu islamske zajednice Brčko ovaj jubilej i uspješan rad, ističući da je briga o djeci naša prvorazredna briga. Veoma smo zadovoljni da ste vi uspjeli. Polazimo od vas. Vaša je volja najvažnija. Vaše opredjeljenje, upornost, kako bismo to mogli kazati, da se o sebi pobrinete. Naš gospodar nas poziva, savjetuje. Ako vjerujete u jednog Boga, onda ste se dužni o sebi pobrinuti, jer su vam date pretpostavke, blagodati, koje trebate založiti za svoju sreću, za svoj boljitak, za svoju dobru sudbinu i o sebi se pobrinuti. To prije svega znači, nadam se da ćemo se oko toga složiti, o svojoj djeci se pobrinuti. Vi ste sa ovom ustanovom koju imamo u Brčkom već 10 godina dokazali da ste kadri, da ste snažni, da imate zajedničke zadaće i ciljeve i da ste se o svojoj djeci dostojno pobrinuli. Naravno, ovo je jedan od dokaza, jer danas obilježavamo 10 godina rada, djelovanja misije obdaništa Evlad u Brčkom. Glavni imam Međlisa islamske zajednice Brčko Mustafa Efendija Gobelić je kazao kako je 10 godina rada najstarijeg obdaništa islamske zajednice izuzetno važan jubilej. Islamska zajednica je jedan od najznačajnijih subjekata unutar našeg naroda na ovom području. Ona je jako stabilna i ja bih rekao da smo inventivni. Mi smo evo prije 10 godina, kako je poznato, iskoračili iz zone tih naših standardnih aktivnosti kojima se zajednica decenijama bavila, na jedan vrlo kvalitetan način u društveni život, u javni život, osnivanjem obdaništa Evlad. A evo ove godine je, kao što svi znamo, i 10 godina, dakle jedan
mali jubilej od početka rada ovog vrlo uspješnog projekta, vrlo uspješnog obdaništa. I mi smo prošle godine napravili još jedan iskorak, ovo je prilika da kažem, u društveni život, u javni život, formiranjem firme Bosava, a posebno aktiviranjem njezine radne jedinice restoran Divan Hana, koji evo vrlo dobro radi i u ovih nepunih godinu dana se pokazao kao opravdan i vrlo uspješan projekat. Duboko se zahvaljujem našem poštovanom Reisu Lemi i mufti Ahed Efendi na ovoj današnjoj posjeti koju su upriličili ovim lijepim povodom. Mi ovu posjetu razumijemo kao priznanje svima nama ovdje za dosadašnji rad i kao podršku našem budućem radu. Ovom prilikom želim kazati da imamo još ideja, a nadamo se ako Bog da i realizaciji tih ideja. Direktor predškolske ustanove Evlada Enver Tursunović naglasio je da u ovoj ustanovi danas boravi 250 djece o kojima brine 32 uposlenika, a da recept za uspjeh jesu stručnost i otvorenost. Predškolska ustanova Evlad je osnovana 2012. godine u mjesecu maju. Smo dobili saglasnosti za početak našeg rada i evo nakon 10 godina možemo slobodno kazati uspješnog rada. Mi smo zadovoljni, presretni i nadamo se još većem uspjehu. Te prve godine smo imali 23 djece na upisu, da bi nakon 10 godina taj broj dostigao brojku 250. Osim toga imamo i 150 djece na čekanju. Nemamo kapaciteta više smještajnog da možemo svu tu djecu primiti, ali evo nadamo se ako Bog da ćemo otkloniti i taj problem u nekom doglednom periodu jer radimo na tim infrastrukturalnim objektima koji su nam itekako neophodni za dalji naš rad. Trenutno u predškolskoj ustanovi boravi 250 djece, kao što sam rekao, 32 zaposlenih. Od toga, naravno, najveći broj je odgajateljica koji radi sa djecom, odnosno visoko kvalificiranih osoba kojima možemo i najviše zahvaliti za ovaj uspjeh koji je postigla predškolska ustanova Evlad. Recept za uspjeh jeste stručnost, otvorenost, to je ono što svijet voli, što narod voli, što roditelji hoće. Mi smo kao otvorena knjiga, iz nas mogu uvijek čitati. Oni su uključeni u odgojno obrazovni proces. Bez roditelja, kojima smo mi samo jedna produžena ruka ili nadopuna, nikako zamjena njihovog roditeljskog odgoja, nego samo nadopuna njihovog roditeljskog odgoja. I to je onaj uspjeh. Stručnost našeg osoblja i naša otvorenost prema svima njima. Program su pripremili i izvali mališani predškolske ustanove Evlad zajedno sa svojim odgajateljicama. Na kraju svečanog programa direktor predškolske ustanove Evlad zahvalio se Reisu Lemi Husein Efendi Kavazoviću, mufti Tuzlanskom Vahid Efendi Fazloviću, glavnom imamu Mustafi Efendi Gobeliću i gradonačelniku Esedu Kadriću na podršci ovoj ustanovi. Podsjećamo da predškolsku ustanovu Evlad u Brčkom pohađa 250 mališana, a da njih 150 čeka na upis. U planu je proširenje kapaciteta, ali i izgradnja novog objekta u Gornjem Rahiću. Bye.